Koji su najčešći uzroci šuma na srcu? Uzroci žvakanja srca podijeljeni su u dvije vrste, nevini i abnormalni. Uobičajeni nevini uzroci srčanog žubora uključuju fizičku iscrpljenost, groznicu i hormonsku neravnotežu. S druge strane, abnormalni uzroci žuborenja u srcu su znatno ozbiljni i treba im pružiti liječničku pomoć. Kongenitalni defekti srca, Infekcije i zadebljanje srčanih zalistaka su među najčešćim abnormalnim uzrocima. Ako je uzrok nevin, srčani šumovi ne predstavljaju nikakvu prijetnju zdravlju i imaju tendenciju da nestanu s vremenom. Kod nedužnih srčanih šumova, nastala buka je zvu krvi koja prolazi kroz zdravo srce, bez popratnih simptoma ili znakova koji ukazuju na bolest srca. Dodatni zvukovi su prirodna posljedica tjelesne aktivnosti ili vrućice. U nekim slučajevima anemija i hipertreoza mogu uzrokovati šumove srca. Trudnoća također može izazvati turbulentni protok krvi, jer tijelo stvara više krvi kako bi nahranilo fetus. Nedužan šum srca ne uzrokuje neugodnosti za opću dobrobit pojedinca i obično nestaje s vremenom. Kod zdrave djece, srčani šumovi se lako otkrivaju jer postoji manje fizičkog tkiva između srca i stetoskopa, što može uzrokovati neupućenost roditelja. Kako djeca rastu, buka postaje teža za slušanje. Nenormalni uzroci srčanog žmirka uključuju bolesti stečenih srčanih zalistaka i prirođene srčane bolesti. Bolest srčanih zalistaka jedan je od najčešće prijavljenih uzroka srčanog žubara kod odraslih. To je obično rezultat srodnog stanja koju uništava ventile, kao što je tkivo ožiljaka od oštećenja srca, uzna predovalog visokog krvnog tlaka ili ateroskleroze. Reumatska groznica od netretrane infekcije streptokokom također može oštetiti srčani ventil. Odrasli koji su pretodno razvili bolest crčanih zalistaka osjetljivi su na bakterijsku infekciju koja se zove infektivni endokarditis, koja tvori krvne ugruške na površini ventila i čini prizor srca još očitim. Kod djece su najčešći uzroci abnormalnog šumenja srca prirođeni defekti srca, deformacije u strukturi srca koje su posljedica pogrešaka u prenatalnom razvoju. Ti strukturni defekti često uključuju unutarnje zidove srca, ventile i arterije i vene koje pumpaju krv kroz tijelo. Mnoge urođene mane su jednostavne i ne predstavljaju ozbiljnu prijetnju, a mnoga djeca rođena s ovim problemom i dalje žive zdravim i produktivnim životom. Neki slučajevi, međutim, mogu predstavljati ozbiljan rizik za zdravlje pacijenta i zahtijevaju liječničku pomoć ubrzo nakon rođenja. Ovisno o ozbiljnosti oštećenja, mnoge bebe koje pate od složenih urođenih srčanih problema treba će posebnu brigu za ostatak života.